Predragi, čini se da pobožnost u čast Božjeg milosrđa je pobožnost koja se najbrže razvija i širi u katoličkom svijetu i u katoličkoj crkvi. To posebno vidimo ovih dana. Znamo da je posebno raširena, možda danas najraširenija molitva, to je molitva krunice Božjem milosrđu. Isto tako, slika milosrdnom Isusu je vjerojatno najraširenija slika po cijelom svijetu. Ovih dana smo slavili svetkovinu Božjem milosrđu. Molili smo devetnicu Božjem milosrđu. Molili smo zazive Božjem milosrđu. Dakle, ta pobožnost Božjem milosrđu je doživjela neviđenu ekspanziju i širenje u ovom našem svijetu. Koji je glavni razlog zašto se to događa? Glavni razlog je zašto se širi ta pobožnost, zašto je to toliko popularno, prije svega taj duboki osjećaj u čovjeku grešnosti, ovisnosti ljudske, o grijehu, živimo u doba velike ovisnosti i velike ljudske slaboće i slabosti, i istovremene duboke čežnje i želje u čovjeku, u vjerniku, za očevim zagrljajem, za Božijim zagrljajem, za Božijim oprostom. Čovjek je stalno u tom procijepu i vjernik, ali i suvremeni čovjek u sebi. Dakle, između svoje velike slaboće i između žudnje i želje da voli i da bude volje. Žudnje što u srcu duboko nosi da mu Bog sve oprosti. I zato je ova pobožnost tako popularna, tako prihvatljiva suvremenom čovjeku. Međutim, i ova pobožnost Božjem milosrđu, tom kriku u ljudskome srcu za Božjim milosrđem, potekla je zapravo od Boga, od njegove ljubavi. Potekla je preko svete Faustine, kao što svi znamo. Faustina će zapisati Isusove riječi, svjedoči o Isusovim riječima. Isus njoj kaže, govori svijetu o mome milosrđu i o mojoj ljubavi. Gorim milosrđem, reći će Isus Faustini, kako ona bilježi. Želim ga izliti na ljudske duše. O kakvu mi bol nanose kada ga ne žele primiti. Evo, od toga je sve poteklo. Čovjek, suvremeni i suvremeni vjernik, jedva je dočekao u svome žalosnom i bijednom stanju, stanju grešnosti, stanju ovisnosti, stanju unutarnjeg nemira, jedva je dočekao ovaj Božji poticaj, ovaj Božji krik ljubavi prema čovjeku. Suvremeni čovjek i suvremeni vjernik jedva je dočekao taj zov milosrdnog Oca i tako se suvremeni vjernik otvara ovoj pobožnosti. Dakle, Faustina bilježi Isusove riječi i druge. Čini, kćeri moja, čini što je u tvojoj moći za širenje štovanja moga milosrđa. Reci napaćenom čovječanstvu, neka se privije uz moje milosrdno srce, a ja ću ga ispuniti mirom. Evo, to su Božje riječi kako svjedoči velika svetica Faustina Kovalska. Reci im, kćeri moja, da sam sama ljubav i milosrđe. Bilježi Faustina Isusove riječi. Kada mi duša prilazi s povjerenjem, darujem joj mnoštvo milosti, toliko da ih sama ne može primiti, već ih prelijeva na druge duše. Evo, to je pobožnost Božjeg milosrđa. To je Božje milosrđe koje suvremeni čovjek osjeti svojim napaćenim, umornim, iscrpljenim, grešnim, slabim, krhkim srcem. Zato se ova pobožnost tako širi i tako prima. Mi i živimo u dobu milosrđa, kako Faustina bilježi Isusove riječi. Ona kaže da joj je rečeno, prije nego dođem kao pravedni sudac, otvaram širom vrata svoga milosrđa. Tko ne želi proći kroz vrata milosrđa,
morat će proći kroz vrata moje pravednosti. Evo, ovo je sudbina svakog čovjeka, svakog pojedinca, ali i cijelog svijeta. Duše koje šire slavu moga milosrđa, štitit ću cijeli život kao majka svoje dojenče, bilježi Faustina Isusove riječi. A u času smrti neću im biti sudac, već milosrdni spasitelj. U tom posljednjem času duša nema druge zaštite osim moga milosrđa. Blago duši koja je za života uranjala u izvor milosrđa, jer je neće stići pravda. Neće je stići pravda. Svećenicima koji budu navještali i slavili moje milosrđe, dat ću čudesnu moć i po njihovim ću riječima ganuti srca onih kojima budu govorili. Evo, to su Božji poticaji koji su izazvali reakciju i odgovor u ljudskim srcima. Zato se ta pobožnost, zato se ova čudesna pobožnost širi u svijetu. Tako prelijepo i tako bogato, obilno, brzo. Mi ćemo danas govoriti samo o jednom obliku pobožnosti prema Božjem milosrđu, koji je možda u sjeni ovih jako raširenih, jako je raširena slika milosrdnog Isusa, jako je raširena molitva krunice, ali nešto manje čini se da je raširen milosrdni sat, koji je još jedna mogućnost širenja Božjeg milosrđa iz Božjeg srca, koje nam Bog daje po ovoj svetici za naše vrijeme. Faustina 1937. godine u listopadu bilježi Isusove riječi. Uvijek kada čuješ da otkucava 3 sata, uroni u moje milosrđe. Želim da svako stvorenje štuje moje milosrđe, kaže Isus Faustini. Dakle, u 3 sata zastani, zašto? Da štuješ i slaviš moje milosrđe. U 3 sata. To je taj sat velikog milosrđa za cijeli svijet. Još jedan oblik, još jedan način, još jedan put, još jedna stazica po kojoj Bog izljeva svome stvorenju milosrđe. Za ovo doba milosrđa. Kaže Isus Faustini, to je sat velikog milosrđa za cijeli svijet. Za cijeli svijet. U tom satu sav je svijet zadobio milost. Zašto je taj sat tako važan? Jer je to sat u 3 sata popodne, kad Isus umro na križu, na veliki petak i kad se razlilo milosrđe po cijelome svijetu. Došao je život i ljubav po cijelome svijetu, na cijeli svijet. U njegovu trajanju razlila se milost. To je sat koji nosi tu posebnu dimenziju ljubavi i milosti. U tom satu, kaže Faustina da joj je rekao Isus, u tom satu možeš isprositi sve za se i za druge. Kolike su naše i koliko je naših potreba, za koliko ljudi molimo i nosimo ih u srcu. Evo, Isus nam kaže, to je povlašteni sat. U tom satu možeš isprositi sve za se i za druge. U tom satu neću odbiti ništa duši koja me moli po mojoj pregorkoj muci. Ovo su Božje riječi, kako ih donosi vjerodostojno velika svetica Faustina Kovalska. Kaže joj Isus, zazivaj njegovu svemoć na cijeli svijet, a osobito na bijedne grešnike, jer je u tom času bilo širom otvoreno za svaku dušu. Zazivaj milost srca Isusova koje je u tom trenutku bilo otvoreno za cijeli svijet, da nam svima poteče milost. Evo, to je taj milosrdni sat
To je taj dar za cijeli svijet u ovo naše vrijeme. Što bi trebalo činiti u satu milosrđa? Što Isus traži da činimo da bismo otvorili svoja srca, da bismo se raspoložili, da možemo primiti tu milost? Kaže joj, kćeri moja, u tom satu obavi križni put, ako ti to dopuštaju obaveze. Dakle, obaviti križni put. Križni put je razmatranje muke Isusove, što znači razmatranje ljubavi Isusove prema nama, koja onda otvara naše srce da možemo primiti milost od Boga. Kaže i o Isus dalje, a ako ne možeš moliti križni put, što je čest slučaj, onda bar na kratko uđi u kapelicu i časti moje srce, koje je puno milosrđa u presvetom sakramentu. Ako ne možeš ni to, što je isto tako čest slučaj ljudima koji žive u svijetu, ako ne možeš otići ni u kapelicu, saberi se na molitvu ondje gdje jesi, pa bilo i samo na trenutak, uroni u moju muku, a osobito u moju napuštenost u trenutku umiranja. Ako ne možeš izmoliti križni put, ako ne možeš cijeli sat razmatrati moju ljubav, moju bol, razmatrajući moju bol, onda zastani na trenutak, sjedini se s Isusovom ljubavlju, s Isusovom boli, da ti može iz tog probodenog srca poteći milost u tvoje srce. Evo što Bog traži od nas. Dakle, vrijednost ovoga sata milosrđa i proizlazi iz tog trenutka umiranja. Bog govori o milosrdnom satu i o milosrdnom trenutku. O satu koji je svet, jer je u tom trenutku, u tom satu Bog ispustio svoju dušu, umro na križu za nas. I poteklo je milosrđe za cijeli svijet. Zato on kaže, ako možeš posvetiti cijeli sat u molitvi križnog puta i u molitvi krunice milosrđa, Božjeg milosrđa koja se moli, koja je raširena, ako ne možeš ni to, onda zastani na trenutak i sjedini se s mojom ljubavi. Primjer. Na Veliki petak, Sveta Faustina, dakle na Veliki petak, 1937. godine. Sveta Faustina, bio je to 26.3. U 3 sata Faustina je molila, dakle na sam dan Velikog petka, prostrta na podu, ležeći na zemlji. Molila je, sjedinila se sa časom Isusovog umiranja na križu. Kaže ona, kad je Isus ispustio duh, moja se duša kidala od bola i duže vrijeme nisam mogla doći k sebi. U suzama sam pronalazila olakšanje. Neutješno je dakle plakala na Veliki petak, sama bolesna teško, na Veliki petak 1937. I kaže ona, opet predvečer sam slušala na radiju pjesme Velikog petka, kako ih svećenici mole, pjevaju. I kaže, ponovno sam se rasplakala, dakle uvečer na Veliki petak, ne mogavši naći utjeh u svojoj boli. Tada sam čula glas. Ne plači, više nema trpljenja. A za vjernost kojom si me pratila u muci i smrti, tvoja će smrt biti svečana i pratit ću te u tvom smrtnom času. Ljubljeni biseru srca moga, vidim tvoju čistu ljubav. Zbog tebe ću blagosloviti cijeli svijet. Evo, ovo je primjer kako se razlijeva Božja milost u srce koje se istinski, duboko, čisto iz ljubavi sjedinjuje sa tim trenutkom umiranja Isusa na križu. Predragi, ono što bismo mogli svakodnevno, ako ne možemo izmoliti, dakle svatko je pozvan i može u ovom svetom satu zastati, sjediniti se s Isusom. Ako može izmoliti križni put,
ako ne, izmoliti krunicu Božje milosrđe u tom satu. I u toj krunici, i u tom križnom putu, zastati, sjediniti se sa trenutkom smrti i umiranja Isusova. Ako ne može ništa, može uvijek na kratko zastati i ono što bi bilo jako dobro i lijepo, cijeli taj sat držati posebno, s posebnom ljubavlju i s posebnim osjećajem u svome životu i u svome danu. Svaki treći sat popodne, od 3 do 4, do kraja svoga života. Kako? Dakle, u tom satu bilo bi dobro i odreći se, proživjeti ga kao sat posebne ljubavi, posebne sućuti i sat pokore, kao sat posebnog sjedinjenja s Isusom. Dakle, kako? Odreći se svih ugodnih stvari, zabave u tom satu, igre, interneta, glazbe, svega onoga što bi nam moglo goditi našim sjetilima. U tom satu se odreći. Dakle, na kratko se sjediniti i taj sat provoditi u molitvi ili u radu, ali odreći se ugodnih stvari. Drugo, odreći se hrane i odmora u tom satu, jer je to sat posebnog dostojanstva i ljubavi, kad smo spašeni, kad smo otkupljeni. Treće, iz ljubavi prema Bogu, ako moramo raditi, što je najčešći slučaj, svoje staleške poslove i obaveze, radimo ih s posebnom ljubavi, samo za Isusa u tom satu. Tako ćemo se sjediniti s Isusom u tom satu. I četvrto, pogotovo s ljubavlju podnosimo eventualne fizičke i psihičke i duhovne boli koje nas mogu zapljusnuti, pogoditi baš u tom satu. To je najdublji stupanj sjedinjenja s Isusom. Ako bi netko morao posebno trpjeti u tom satu milosrdnom od 3 do 4. Dakle, evo, Bog nas poziva da častimo i ovaj milosrdni sat. Da otvorimo svoje srce u tom satu za Boga. Dakle, ovo bi mogao biti prvi korak u promjeni našeg života, promjeni naše sudbine i sudbine svih onih koje volimo. Jer ovo je vrijeme, ovaj sat milosrdni vrijeme je povlašteno i vrijeme posebnih milosti. I pošto je milost uvijek uvjet našeg poboljšanja, milost je uvjet našeg obraćenja, milost je uvjet promjene našeg života nabolje, onda to znači da kad možemo na poseban način primiti milost, da je ovo najbolji trenutak, najbolja situacija da promijenimo svoj život i, kao što smo čuli, da utječemo na promjenu nabolje života onih koji su nam povjereni. Kaže katekizam, milost je ničim zaslužena pomoć koju nam Bog pruža da postanemo sinovi i kćeri Božji. Dakle, nikad jednostavnije primiti, zatražiti i prihvatiti Božju pomoć, kao u ovom milosrdnom satu. Zaključit ću sa molitvom Svete Faustine prema Gospi, koju je ona uputila Gospi. Mario, majko moja i gospođo moja, predajem ti svoju dušu i tijelo, život i smrt svoju i ono što će nakon nje nastupiti. Sve predajem u tvoje ruke. O majko moja, prekrij moju dušu svojim djevičanskim plaštem i udijeli mi milost čistoće srca, duše i tijela. Brani me od svih neprijatelja, a osobito od onih koji svoju zloću skrivaju iza maske krepusti. O prelijepi Ljiljane, ti si moje ogledalo, o majko moja, amen.